I reporterka predstavništva FES televizije u Turskoj nam je spremna za, vjerujem, kratki ili slatki razgovor i ovoga jutra. Azra, dobro jutro, dobrodošla. Ja sam ti trenutno sama u studiju, tako da mi je jako drago što ćeš mi se pridružiti. Jeste, dobro jutro kolegice, tebi u studiju i našim dragim gledalcima FES televizije. Drago mi je da ćemo da će se društvo ovog jutra s tobom i da ćemo evo gledalcima bar putem malih ekrana preneti ove ljepote Turske, odnosno Istanbula. Kao što to uvijek radimo, jeli, prenosiš nam uvijek prelijepa mjesta i opet moram da napravim tu konstataciju da je iza tebe neka prekrasna šuma, da si opet u prirodi i taj detalj mi se mnogo dopada, tako da hajde već odmah da otkrijemo našim gledateljima sa koje lokacije nas to pozdravljaš jutros. Trenutno se ja nalazim u azijskom dijelu Istanbula. Ovo mjesto gdje se ja nalazim zove se Hidir Kasr. To je u stvari, ponovo ću da kažem, mjesto gdje su sultani boravili. Možete odmah pretpostaviti jer ovdje vidite šumu, vidite jedan dio mora, što ću naravno poslije, kao što kolega kaže, crknuti da pokažem. Ponešto, jedno prelijepo mjesto u azijskom dijelu Istanbula, znači nije u evropskom dijelu Istanbula, gdje ovdje ima još jedan dvorac gdje su sultani živjeli. Taj dvorac je pod državnom vlašću. U tom dvorcu možete doći, prošetati, slikati se, doručkovati uz ovu prelijepu sliku. Tako da ovdje ima još veliki park kroz ovu šumu. Ovaj park je još poznat po tome gdje dolaze mladenci da se slikaju. Znate kako je... Zašto si stala, Azra? Nešto, kao da imamo nekih malih tehničkih problema. Ja vas dobro čujem, vjerojatno kako je ovdje šuma, pa možda internet nam nije dobar. Dobro. Ako je sve okej, da nastavim. Sve je sada okej. Jeste. Kao što sam rekla, ovdje se nalazi dvorac gdje su veliki sultani i sultanije boravili. To smo mogli pretpostaviti jer je u stvari ovdje šuma i to more. Imamo velike parkove u cvijeću ovdje. Ono što je još karakteristično za ovaj park jeste da ovdje dolaze mladenci da se slikaju za vjenčane albume. To je u stvari ovdje u Turskoj nekako u trendu. Za poslije vjenčanja da ide u vjenčance na neko prelijepo mjesto gdje se vidi more, Bosfor i ta neka lijepa mjesta, da se slikaju i da imaju evo te uspomene u tim albumima. I kod nas je to negdje neka tradicija, samo je to more manje više, no tako je li traže se neke prelijepe lokacije. A da ne bude da samo hvalimo Tursku i u Bosni i Hercegovini ima zaista isto tako prelijepih lokacija. Malo prije si spomenula da se na tom mjestu nalazi i dvorac. Nisam razumjela da li je dozvoljen ulazak unutar tog dvorca. Jeste, naravno, Bosna i Hercegovina, što si kolekcija spomenula, naravno, naša država svima onima koji su tu rođeni, koji su živjeli tu, je naravno najljepša, ali nekako, mislim sam, kada sam spomenula te albume, to je nekako u tradiciji Turaka, mislim, nema hoćeš i nećeš, nego uglavnom to svi rade i to je kao podmoranje. Mislim sam na to, a ovaj dvorac jeste otvoren je, možete ući unutra da se slikate, tu imaju tri restorana, imaju, na primjer, tu od sultani Hurem, od druge žene Sulejmana Veličanstvenog, imaju njena odjeća, ne znam, njene cipele, papuče i slično. Od sultana imamo neke mačeve i slično. To sve gledalci mogu, oni koji naravno planiraju doći u Tursku, obići Tursku, Istanbule u latinskom dijelu, u ovom Hidiv Kasru, mogu doći ovdje u ovaj prelijepi dvorac i to posjetiti, te naravno poslije te šetnje lijepo i doručkovati uz ovu prelijepu sliku, evo da tako kažem. Čime, na koji način možemo doći do te lokacije? Nije nešto, pretpostavljam, gdje nije neka često posjećena lokacija kada su u pitanju turisti, ali evo, ako je jednostavno doći, onda da znam da zabilježim za iduću posjetu Istanbula. Jeste, uglavnom, kada dolaze turisti agencijama, evo, kada kupe to paket sa agencijom, dolaze ovdje dosta vodiči, dovode turiste ovdje. Zašto? Zato jer, evo,
sve ove serije koje su bile turske serije na našim televizijama, one su to prouzrokovale, taj sultan Velča, sultan Sulejman, ne znam, nije Hurem, i to se ovdje ovdje dolaze da vide tu pravu odjeću od sultanije Hurem ili evo Sulejmana veličanstvenog. Način na koji možete doći, evo na primjer ako gledalci požele doći na ovo prelijepo mjesto, posjeti taj dvorac, pokazati, možete doći naravno autobusom sa evropskog dijela, ima i direktan autobus do ovdje, ima još ovdje prekrasnih restorana uz obalu mora. Ja evo već bilježim ovo mjesto na neku svoju listu mjesta koje trebam posjetiti kada opet dođem u Istanbulu. Nadam se negdje da ćeš i ti biti tu pri ruci pa da zajedno popijemo kaficu i pojedimo taj turski doručak koji nam uvijek ovdje otvaraš apetit, pogotovo je li ovako vikendom kada smo ranom zorom previše gladni. Ja bih te zamolila sada da nam okreneš kameru i da nam pokažeš okolinu. Jeste, naravno, bit će mi drago da budemo tu uz taj turski doručak i da naravno zajedno pokažemo gledalcima da smo tu zajedno taj turski doručak. Evo sad ću pokazati gledalcima taj dvorac gdje se nalaze ostavštine, možemo da kažemo tako, od sultana Sulejmana veličanstvenog i njegove žene Hurem, te naravno i taj neki turski doručak da gledalci malo vide. Da li bi možda imala priliku da uđeš, obzirom da imamo vremena, možemo ovoga jutra malo duže razgovarati, konačno, da uđeš u dvorec i čisto da malo prošetaš unutra i da nam okreneš kameru koji put da vidimo i te kadrove? Naravno, evo ja ću pokušati ući u dvorec. Zbog pandemije možda je to zatvoreno ili evo treba se već to prije uzeti randevu, odnosno zakazati da se uđe, da se gleda ta odjeća koja je i svi mačevi koja je strogo čuvana. Da još spomenem, u Sultan Ejubu, znači lokaciji Sultan Ejub, tu imamo također još jedan muzej gdje ćemo, nadam se, ako Bog, da pokazati gledalcima, gdje tu imamo od ashaba sultana Ejuba El Ensarije i od poslanika alejhi selam jednu dlaku brade ili njegovu hrku, odnosno njegov ogrtač. Evo, nadam se da ćemo i to uspjeti pokazati gledalcima. Ovo što vidite sad jeste to more, odnosno pogled sa mjesta gdje dočkujete. I je li se to čuju to galebovi? Jeste, šuma je to. Dole možda jedan kilometar, čak i manje, imaju vodopad i to naravno, nažalost, ovaj put neću moći pokazati. Iako kolega kaže, kao što kolega kaže, crkni, ali do tog neću moći crknuti. Ali moći ćeš onda drugi put? Naravno, mi ćemo to gledalcima specijalno snimiti. E, pa dogovoreno. Ovdje imaju djeca. Ovako. Pa ima poprilično ljudi. Nije prevelika gužva, što je lijepo. Jeste. Zbog pandemije možete primijeti uvijek između stolova jedan stol. Uvijek je slobodan. Uh-huh. E, sad ćemo pokazati te turske dorčice. Dorčice. Evo, kažem odmah dobrodošli. To ovako dobijete novi. Ovo je nešto jako lijepo. Ovo je možete izgleda kao heklan, ali u stvari ovo je od papira. Se stavljaju tako na ove tablje da to malo ljepše izgleda. Ja sam mislila da je pravo heklanje. Jeste, tako izgleda. Evo, kao što rekli, ako je pandemija, opet je to dosta je gužva. E, to je taj dvorac o kojem smo mi pričali. Vidite stvarno da su i sultani stvarno znali gdje će dovesti sultanije i znali da uživaju nekako u šumi i po moru u tim prelijepim dijelovima. I ti, koliko smo mi mogli do sada da zaključimo, znaš da uživaš, obzirom sa kakvih lokacija nam se javljaš. Vikend smo tako na tim nekim lijepim lokacijama. Evo, nažalost, zbog pandemije, nažalost, ovaj prelijepi dvorac je zatvoren. To ćemo, naravno, gledati specijalno, mnogo kvalitetnije snimci i pokazati. Dogovoreno. Malo prije si spomenula da se možda, pretpostavljaš da se možda treba zakazati, odnosno najaviti, je li neki termin za posjet u tom dvorcu. Da li imaš možda informacije na koji način
to, evo recimo, ja ako želim da posjetim taj dvorac kao turista, na koji način ja to mogu učiniti, odnosno rezervisati, je li ulaznice, je li se plaćaju ulaznice? Jeste. Ne, ne plaćaju se ulaznice, evo zbog pandemije to je mali broj puštaju unutra, evo ovdje je baš napisano na ulazu, a zbog pandemije poslije podne će se biti otvoreno, ulazi znači ovdje, ovdje je samo kvalitet vrata i celje posjetog dvorca. Prelijepo izgleda, znači, definitivno. Znači, Sultan Sulejman je ovdje odmarao, evo zagledao se. A sada odmara Azra. Jeste, sad odmara Azra, evo gledao se Face televizije, a to je svoje puje svijeće uređeno. Lijepo. I tako evo ima i djeca tu koja su došla na doručak, šetaju s roditeljima. Tako da evo, obavezno gledalci koji planiraju da dođu u Tursku, koji planiraju da posjeti Istanbul, obavezno da posjeti ovaj dvorac, da vide na u stvari pravi način šta su sultani oblačili, šta su sultani oblačili, da to stvari nije ni slično kao što je nama prenešeno preko ovih turskih sapunica. Zaista? Da, da, u stvari mislim taj raskoš, to zlato, na primjer, evo sultanija Hurem prema predajama, ne znam, nije nikad oblačila one duge haljine sa zlatom, nego uvijek je to zlato više za građevine koristila, odnosno pravila je medrese, pravila je te neke hamame u Istanbulu, imaju 4 hamama od sultanije Hurem, tako da u stvari oni nisu uživali u tom raskoču, nego su radili i gradili državu. Mm-hmm. Lijepo. Ono što možda negdje mogu pretpostaviti da zanima sve one koji žele posjetiti tu lokaciju su recimo cijene, karte do te lokacije, ali evo recimo i ako želimo doručkovati, popiti turski čaj, kafu. Jeste, evo, to je to, ovo mjesto. Ovo mjesto na kojem se mi trenutno nalazimo. Jel me čujete, ovdje je velika baš gužva i vjetar? Čujem. Ovo mjesto gdje se mi trenutno nalazimo je pod vlašću države. I tako da država je ta koja je te cijene napravila. Evo, na primjer, danas kada smo mi došli, ako ćemo mi ovdje dočekovati, cijena tog dočeka će biti 100 lira. I za mene i za sve ostale. A tako da, naravno, da su uzeli neki privatni, ne znam ja, možda ovi poznati, na primjer, imaju ovdje poznati lanci restorana Oba, gdje je, na primjer, jedan doručak preko 250 lira. To je neko mjesto odmah pored Bosfora, jako lijepo mjesto, ali doručak ovdje na ovim mjestima koje je uzela država, generalno su oko 100 lira, 90 lira. Tako da su to doručci koje mogu priuštiti svi građani sebi. I dakle, pretpostavljam da sve ove neke informacije možemo još dodatno pronaći i na internet, da te ne zadržavamo više, da ideš i ti konačno da odmaraš kao prava sultanija i da doručkuješ. Hvala ti što si evo, bila sa nama i ovoga jutra. Vjerujem da se družimo idući vikend. Obećala se da će nam pokazati i te vodopade, tako da to željno iščekujemo. I evo, mi te pozdravljamo iz sunčanog Sarajeva. Hvala i vama. Evo mi se i sljedeći vikend, naravno, ako Bog da družimo, evo obavezno na ova lijepa mjesta, naravno oni koji planiraju da dođu u Tursku, obavezno da posjeti ova mjesta. Ja vjerujem koliko nam lijepe lokacije. Jao, preslatko, taj kadar mi se sviđa. To su djeca koja su došla ovdje. Da doručkuju, tako da... Ja, evo mašemo i šaljemo poljubce. Azra, još jednom hvala ti. Mi idemo dalje, poštovani gledatelji. Ja vjerujem da vama, Azra, hajde što vam otvori apetit, jel, kada nam pokazuje ove turske doručke, ali vjerujem da vam otvori i želju za odlaskom u Tursku, odnosno u Istanbul.